Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. Slika na ormaru u mirisu tamjana i treptaju svjetla zapaljene lumine koja obasjava usamljeni cvijet i nemogućnost prihvaćanja smrti voljene osobe. One nikada ne umiru. Za nas ne mogu umrijeti jer su dio nas i naše ljubavi. Tek su otišli da se odmore i paze nas s nebeskih visina. Znamo da su tu u svakom kutku sobe u koju nikada nisu kročili i u svakom poljupcu koji nikada nisu dali. Svi sveti, dušni dan, dan mrtvih. Uvijek sam brkala što je što. Išli smo više dana na groblje, palili svijeće i držali ih hrabro u rukama, s obje ruke, dok se topao vosak slijevao i palio kožu nježnih dječjih ruku, pa se stvrdnuo, a mi bi ga gulili i bacali na zemlju, sve do u noć. Lampiona nije bilo, a cvijeće krizanteme smo brali u svom vrtu, one male sitnih i šarenih cvjetova. Nosili ih od groba do groba, imali smo puno grobova. Dobro je bilo što su svi bili na istom groblju, u istom selu. Mogli smo krenuti i pješice, nije bilo daleko. Više u redovito tjednoj kolumni vaše urednice. Prez privilegov, naslov je tjednog komentara iz pera Timee Horvat. U organizaciji Hrvatske državne samouprave i Hrvatskog pedagoškog i metodičkog centra u Kulturno-prosvjetnom centru i odmaralištu Hrvata u Mađarskoj u Vlašićima na otoku Pagu održano je usavršavanje za učitelje i nastavnike hrvatskih dvojezičnih osnovnih škola i ustanova s predmetnom nastavom hrvatskog jezika i svih hrvatskih škola u Mađarskoj. Tijekom tri dana održana su stručna predavanja o aktualnim pitanjima hrvatskog školstva, radionice o suvremenim metodama poučavanja hrvatskog jezika, književnosti i narodopisa, digitalnoj nastavi i drugim temama hrvatskog manjinskog odgoja i obrazovanja. Spomendan biskupa Ivana Antunovića i susret hrvatskih crkvenih pjevačkih zborova održan je u Aljmašu. Bili smo i na drugom susretu hrvatskih zborova u organizaciji Hrvatske samouprave Harkanja u Harkanju u osnovnoj i glazbenoj školi Palki Toibel. U dvorištu Pečuškog hrvatskog kluba Augusta Šenoje, a u organizaciji Hrvatske samouprave Pečuha postavljena je spomen ploča pedagogu Ivanu Guganu. Spomen ploču je postavila Hrvatska samouprava Pečuha. U sportskoj dvorani Pag Budimpeštarskog hrvatskog vrtića, osnovne škole, gimnazije i đačkog doma priređeno je treće izdanje memorijalno-košarkaškog turnira Dražen Petrović, a na Miloradićev rođendan u Kemni je obnovljen grobni spomenik, na Farofu će biti oblikovana spomen soba Gradišćanskom velikanu. Peti mikrofon završen je Petrovićkom pobjedom. Luca Barilović, hrvatska je pjevačica 2021. godine. Kako je za hrvatski glasnik izjavila predsjednica Hrvatske samouprave Križevaca Ruža Hum, Hrvatska samouprava Križevaca priredila je Dan raseljenih Križevčana, a Hrvatska samouprava Sepetnika obnovila je dva križa ispred katoličke crkve Svetih Anđela Čuvara. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj. Na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, hrvatskoga glasnika.